malo istražite pa istraživačke novinarstvo. Zašto se plaća, zašto se plaća pripust na prodaje vode i ostalo je pripust? Znači mi plastiku i papir vozimo, pa plaćamo, umjesto da Čistoća proda svoje i puni gradski proračun. Kakvi su komentari, vidjeli smo presicu? Vi vjerojatno ste vidjeli presicu, ja iskreno priznam da nisam. Mi smo bili cijelo vrijeme tu sa radnicima. S obzirom da su radnici danas ujutro prema upravi Zagrebačkog holdinga podnijeli određene zahtjeve, uprava je na neke zahtjeve odgovorila u pozitivi, odnosno rekla je da neke stvari od tih njihovih zahtjeva mogu riješiti odmah ili vrlo brzo, a neke zahtjevi koji se konkretno tiču materijalnih prava je stvar pregovora, odnosno stvar postupka mirenja. Sad su se radnici ovdje okupili i pokušali su naći nekakvo rješenje gdje oni od uprave traže za svoje koeficijente da se uprava izjasni pitanje njihovih koeficijenata, jer koeficijenti radnika su izuzetno, izuzetno mali i dodaci na otežene uvjete rada. Sad čekamo da vidimo kako će se uprava na to očitovati. Oni su sami svjesni da što se tiče osnovice i stalnog dodatka, da je to u stvari stvar pregovora, odnosno ovog trenutka stvar mirenja. Gledajte, minimalna plaća, odnosno plaća jednog našeg komunalnog radnika u Čistoći je koeficijent 1,6 puta njegova osnovica 3052 kune. Znači to kad proračunamo je 4800 kuna, na to ako radnik normalno radi cijeli mjesec ima pravo na stalni dodatak u iznosu od 1000 kuna. Sve ostalo su dodaci na plaću, znači ono što on ima s osnova rada subotom, rada u drugoj smjeni, rada u trećoj smjeni, rad nedjeljom i blagdanom. U principu je znači njegova plaća 5800 kuna. Im povećanjem od 12%, ali tu moramo razgovarati o povećanju svih radnika Zagrebačkog holdinga u osnovice 12%, jer ne možemo mi staviti sa strane radnike samo Čistoće pa njima povećati 12%. Znači, pregovara se o kolektivnom, odnosno u postupku mirenja sada, znači svima bi išla plaća po tome osnovica 12%, u tom slučaju bi tom našem radniku ti 12% u brutu bilo nekakvih možda eventualno 500 kuna.